Kao prvo, drago mi je da imamo u našem centru jednog člana iz Hrvatske. Virus zapadnog Nila svakako zaslužuje i ima našu pozornost. Ponovo, važan je nadzor, ne samo u Hrvatskoj, već i u drugim državama tog područja. Prošlog tjedna na sastanku regionalnog odbora Svjetske zdravstvene organizacije dogovoren je sustav promatranja zaraznih bolesti. Nije riječ samo o virusu zapadnog Nila, već i o tropskoj groznici i drugim s tim u vezi povezanim bolestima. Želimo surađivati s vašim stručnjacima i detaljno dalje razraditi sustav nadzora i vidjeti koje bi bile najbolje mjere da se reagira na izbijanje epidemije, što nije lako, sigurno to shvaćate. Naime, nema dovoljno ekspertize. Mi pokušavamo ovo riješiti zajedno sa Svjetskom zdravstvenom organizacijom. Nadam se da ću vas idućeg puta kad se vidimo moći obavijestiti o rezultatima.